Projektom Respect the City grad Dubrovnik često se hvali. Ove sezone osmišljen je i animirani film koji pokazuje turistima što se od njih očekuje unutar povijesne jezgre i kako bi se trebali ponašati i odjevati na Stradunu. Prizori nedoličnog odjevanja ljeti nisu rijetkost, pa su to primijetili i sami turisti. Nisam čuo za Respect the City, ali vidim dosta ljudi kako hodaju bez majica, ali mislim da je taj projekt odlična ideja jer u srpnju je jako vruće i svi bi voljeli skinuti majicu, staviti zaštitnu kremu i hodati okolo, ali to nije moguće. Da, da, vidimo to jako često. Danas čak nekoliko ljudi, ali u drugim gradovima smo vidjeli puno više toga. Ovdje smo tek od danas, došli smo trajektom s Hvara i putujemo Hrvatskom. I svugdje vidimo takve prizore ljudi u kupaćim kostimima. Ovdje smo još tjedan dana. Za turiste u kupaćim kostimima ili bez dijela odjeće predviđene su kazne, no nisu česta praksa. Prošle sezone ispisano je tek 6 kazni, no upozorenja komunalnih redara su svakodnevna. Cijene se nisu mijenjale, dakle 2000 kuna je kazna, odnosno 265 eura, odnosno pola tog iznosa ako se plati odmah, dakle 1000 kuna ukoliko se plati na licu mjesta. Za sada naši komunalni redari nisu još nikoga kaznili, iako stalno upozoravaju naše turiste da to nije primjereno ponašanje, odnosno da u povijesnoj jezgri ne bi smjeli hodati bez dijelova odjeće ili u kupaćem kostimu. Turisti nemaju ništa protiv adekvatnog odjevanja unutar povijesne jezgre, no što zbog vrućine, što zbog nepoznavanja pravila, neki ipak odluče šetati bez majica. Sada imam kupaći kostim na sebi, ali imam i haljinu preko. Sviđa mi se ta ideja da su ljudi malo više odjeveni i da se prezentiraju s poštovanjem. Jedino mjesto gdje bi trebalo biti u kupaćem je na plaži i nigdje drugdje. U svim većim gradovima diljem Hrvatske obale zabrane najčešće ne pomažu, pa su prizori polugolih turista česta ljetna pojava, no možda ih upozorenja komunalnih redara ipak natjeraju da promisle o nešto drugačijoj ljetnoj kombinaciji.